Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno Ba, nalazimo se ovdje u predvorju hotela Brotnju u Čitluku, gdje je večeras održan jedan, možemo slobodno tako kazati, velebni skup predstavljanja Saveza za Hrvatsku u sklopu njihove kampanje za europarlamentarne izbore 25. svibnja. S nama u društvu gospodin Šištagić, jedan od središnjih gostiju večerašnje manifestacije u Čitluku, i ovom prilikom gospodine Šištagiću može jedna kratka ocjena svega viđeno doživljenog ovdje u Čitluku u Hercegovini. Dakle, nije to danas bilo niti prvi put, ali nije bila nekakva posebna promidžba i cilj izbori za Europski parlament i predstavljivanje. Mada evo i to je uključeno u to, s obzirom da je Savez za Hrvatsku jedna mlada, početkom veljače osnovana ne koalicija, kako kažete, politički suradnici, nego Savez sa narodom, dakle okupili smo 8 političkih opcija u Hrvatskoj, želeći na takav način poslati poruku da je krajnje vrijeme da se prestane politizirati, da se prestane sa politikanstvom i da mi Hrvati konačno spijemo glave, okupimo se zajedno i kao primjer, evo, 8 političkih opcija u Savezu za Hrvatsku želi promijeniti stanje. Promijeniti stanje ne samo u Hrvatskoj, nego i u Bosni i Hercegovini. Dakle, ne bih sada govorio o tome što u Republici Hrvatskoj nije dobro, ali je činjenica u ovim trenucima kada smo 90. godina krenuli u stvaranje Hrvatske države i hvala Bogu da je imamo danas, ali smo svi mi u Domovinskom ratu u obrani velikosrpske agresije, u svemu onome što se događalo u Bosni i Hercegovini, imali u glavi da želimo dobro hrvatskom narodu, da želimo dobro svim slojevima hrvatskog društva, posebno mladima, radnicima, poljoprivrednicima, umirovljenicima. Želimo da da naša Hrvatska, koja ima izuzetne potencijale, ali isto tako i Bosna i Hercegovina, koja je domovina i naša hrvatskog naroda, dakle da živimo od svoje zarade, od svoje plaće, da dobro živimo i da osiguramo prosperitet hrvatskom narodu u cjelini. Dakle, hrvatskom narodu u matici, u Republici Hrvatskoj, ovdje u Bosni i Hercegovini, koja je domovina hrvatskog naroda, ali i u svim dijelovima svijeta gdje Hrvati žive. Evo, nakon ovoliko vremena, to se nije, nažalost, nije se dogodilo, mnogi od nas su razočarani, ali bez onog pesimizma da se ne može promijeniti, može se promijeniti puno toga. Trebamo puštene ljude, ljude koji imaju znanje, koji imaju iskustva, koji žele sebe dati za dobrobit hrvatskog naroda, hrvatske države, ali i svih Hrvata, naših braća i sestara koji žive diljem svijeta, a tako i ovdje u Bosni i Hercegovini. Ja sam i danas i večeras, evo, mojim Hercegovkama i Hercegovcima poručio i jamčio da Savez za Hrvatsku zaista želi do kraja izboriti se za pravo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Mi nismo jednakopravni narod u Bosni i Hercegovini, a upravo to želimo postići. I konačno je vrijeme da se Republika Hrvatska kao matica, kao domovina i nekako pobrine da ono što je želja, što je htjenje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, na tome da pobrine. Drugi što očekujemo, što se realno može očekivati, da se Hrvatska ima ta dva velika politička bloka koja svih ovih zadnjih godina vladaju, s jedne strane SDP, s druge strane HDZ. Što znači možemo očekivati od Saveza za Hrvatsku, kakve su vaše procjene, možete govoriti o postupku, da je to koje mislite dobiti ili ovo znači da je Hrvatska situacija tako da ja niti SDP, niti HDZ,
rade se u protekom vremenu. Ajmo reći ovako, od smrti pokoja predsjednika Tuđmana pa na ovom nije ispunio očekivanja kao što je naprosto. Rezultati su pokazali da nije se radilo u interesu hrvatskog naroda, jer stanje u Hrvatskoj je to jako dobro znate, gospodarstvo u kolapsu, poljoprivreda definitivno rasuje. Naši ribari na Jadranu isto nemaju gospodarski pojas, nego nekakvu ekološku zonu. Ušli smo u Europsku uniju, ali nekako pogrunde glave, savijajući kralježnicu i potpisujući sve ono što je Brisel, Strasbourg ili svjetski centri moći traži. Dakle, nije se dovoljno dobro sigurno računao o Hrvatskoj državi, o našem dostojanstvu, o ponosu, na kraju treba o interesu. I večeras sam ja rekao, Europska unija, da, mi pripadamo u Europsku uniju, Europskoj zajednici naroda, po povijesti, po kulturi i sve onome što hrvatski narod sam u sebi jeste. Ali ako u toj Europskoj uniji Hrvati, hrvatski narod, građani Republike Hrvatske, ali i svugdje tamo gdje Hrvati žive, naravno i u Bosni i Hercegovini, nemaju koristi, ali Europska unija nema smisla. Tome možemo ući u nekakvu zajednicu, ali i tekako vodeći računa o hrvatskim nacionalnim interesima, građanima Republike Hrvatske i to svim slojevima, a te interese braniti u Europskom parlamentu. Ova je prigoda jer 25. svibanja pred nama, izbori za Europski parlament, to je dio jedan od povoda zbog čega je Saveza Hrvatsko tu. I naravno zahvalan sam na potpori i ovdje u Hercegovini, svima onima koji su došli, koji su nam dali potporu i koji će nam dati glas na izborima na taj svibanja za izborima. Za Hrvate u Bosni i Hercegovini poruka je ta da i ja osobno i Savez za Hrvatsku podržavaju sve ono što je Hrvati u Bosni i Hercegovini opravdano traže, a to je jednakopravni status sa ostala dva naroda u Bosni i Hercegovini. To je naprosto nešto što je i logika razmišljanja, ali isto tako nešto što je evidentno da ne postoji. Postoji Republika Srpska, postoji federacija u kojoj hrvatski narod nije jednako prava, nema jednaka prava, a Savez za Hrvatsku, HDSSB, Slavonije i Baranje kao regionalna stranka, kao regionalna jaka politička opcija i zastupnika u Hrvatskom savezu zastupnika, upravo to želi promijeniti. Ostvariti do kraja ono što Hrvati, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Što je što u svakom slučaju puno vam sreće što se tiče vaše politike u Hrvatskoj. Što se tiče same različe Hrvata na Bosni i Hercegovini. Bez naših birača, tako u Hrvatskoj, tako i ovdje u Bosni i Hercegovini, bez potpore, sigurno nismo toliko jaki da možemo sami ostvariti. Zajedno sa vama, u koaliciji sa hrvatskim narodom možemo učiniti sve. Hvala vam.